Na zadnje trube znak on dolazi. Podignimo glas, uz pjesmu slavljenja dolazi naš čas. Mesija na oblaku će doć, kao sunca sjaj.
Come on.
zapali nas, zapali svjetlo u našem srcu. Ti budi naše svjetlo, jer ti si svjetlo svijeta. I gdje god dođeš, svako tamo rasjeruješ. Srce otvaraš, sve okove lomiš, sve brane rušiš. I zato smo tu, Gospodine, da te slavimo, da ti kličemo, da kličemo tom svjetlu koji te vodi, vodi visoko u nebeske visine. Svjetlo koje te nikada neće ostaviti. Prati to svjetlo kao što su tri mudraca pratili zvijezdu. Poklonim, tu sam da ti priznam, ti si.
Ispred veličanstva Tvog, Tvoja milost prekriva me. Evo me, svjesna svoje griješnosti, opran krvlju ja nje Tvoja milost.
Radi. O, stiče mi malo. Vikaću. Ne brini. Hvaljeni su si, Marija. Malo koda mi odzvanja. Glas kroz pustinju. Pripravite put gospodinu. Evo nas u 2023. Čujem se tu previše. Balge, riješi to. Evo nas prvi puta u 2023. godini. Ova godina će biti vesela, ne znam šta nas sve čeka, ali prvi mjesec nam je dosta jak, čak i početak drugoga. To je za sad što znamo i s čime sve ćemo se baviti sada. Sretan sam što evo, u petak ćemo imati susret za novih 10 članova koji su prošli formaciju. Vidjet ćemo šta će njihovi voditelji reći za njih, jesu li spremni za nešto više ili ne. I oni će odlučiti na kraju krajeva u petak jesu li spremni ili ne, kad čuju sve. Ali nemojte im reći vi ostali, nemojte ništa govoriti. To ćemo na prepad ih uloviti, opa. Inače, danas sam izabrao temu o mudracima. Jako mi je značajan taj tekst o mudracima. Koliko je bilo mudraca koji su došli se pokloniti Isusu? A ti piše da su bila tri. Ne piše. Nemamo nigdje po tri dara. Pretpostavljamo da su bila tri. I tradicije crkve da vjeruje da su tri, ali nigdje ne piše da su bila tri. Možda su bila četiri. Ko zna? Ne znam, možda pet. Nešto. Ovdje i rasvjeta. Sve ovdje. Inače, kada je blagdan bogojavljena? Šestog prvog, inače moj žen isto rođendan, zato je blagdan, ne zato što je bogojavljen. Šestog prvog. Šta znate o mudracima? Što? Donijeli su darove. Koje darove su donijeli? Šuti, Lana, ne možeš sad ti sve. Pokušavam Balge i Darija prozvati, oni zuje tu okolo gore, Lana sve govori. U koji grad su prvo došli mudraci? Kutinu. I vidli su tamo nema niš pametno. Idemo dalje. Pa su došli. Gdje su prvo došli? Gdje je Herod bio? U palači. Gdje je bila palača? Na ćošku. Kad skreneš iz ulice... Di? Živjeli. Jeste vi bili na misiju petak? Jeste slušali? Tonka. Tonka se sakrila iza Kreša. Krešu se bacio na pod. Nema ni... Došli su prvo u Jeruzalem, tamo je bio Herod. Kaže, sad ću malo čitat pa da znate. Baš traže sad to Nikolina i Draženka, baš traže sad taj tekst. Da, da. Kad se Isus rodio Betlehem u Judejskom u dane Heroda kralja, gle mudraci se s istoka pojaviše u Jeruzalemu, raspitujući se gdje je taj novorođeni kralj židovski. Vidi smo gdje izlazi zvijezda njegova, pa mu se dođu smo pokloniti. Kad to dođu kralj Herod, uznemiri se on i sav Jeruzalem s njime. Sazva sve glavare svećeničke i pismoznance narodne, pa ih ispitivaše gdje se Krist ima rodit. Oni mu odgovoriše u Betlehemu judejskom, jer ovako piše prorok. A ti, Betleheme, zemljo Judina, nipošto nisi najmanji među knježevstvima Judinim, jer iz tebe će izaći vladalac koji će pasti narod moj Izraela.
Tada Herod potajno dozvao mudrace i razaznao od njih vrijeme kad se pojavila zvijezda. Zatim ih poslao Betlehem, pođite, reći i pomno se raspitajte za dijete. Kad ga nađete, javite mi da ja pođem da mu se poklonim. Oni saslušavši kralja, pođoše i gle zvijezda koju videše izlazak, iđaše pred njima sve dok ne stiže i zaustavi se pored mjesta gdje bijaše dijete. Kad ugledaše zvijezdu, obradovaše se s radošću velikom, uđu u kuću, ugledaju dijete s Marijom, majkom njegovom, padnu ničice i poklone mu se. Otvore zatim svoje blago i prinesu mu darove, zlato, tamjan i smirnu. Upućeni zatim, u snu da se ne vraćaju Herodu, otiđuše drugim putem u svoju zemlju. Da imamo nastavak kada su pobjegli u Egipak gdje kaže, a pošto oni otiđuše, gle, anđeo se gospodnji u snu javi Josipu, ustani, reče, uzmi dijete majku njegovu te bježu u Egipat i ostani ondje dok ti ne reknem, jer će Herod traži dijete da ga pogubi. E, ok, sad šta možemo naučiti od mudraca? Zašto meni je ovo jako važno? Prva stvar, slijedili su zvijezdu, znači proučavali su nešto. I vidjeli su da je postoji neka nepravilnost i da je zanimljiva ta zvijezda i da se kreće i da je trebaju pratiti. Znamo da nije to bilo jednostavno za pratiti s tadašnjim instrumentima i svom aparaturom koji su imali. Znači, bilo je zahtjevnije nego danas. To je bilo dosta teško i izazovno. Ali svejedno su pratili, proučavali i pratili su tu zvijezdu. Ono što mi je prvo zanimljivo u cijeloj priči da nisu pratili do kraja zvijezdu, nego su otišli do Jeruzalema. Zvijezda se tamo nije zaustavila, nego su oni otišli u Jeruzalem. Zašto? Jer gdje će biti kralj ako ne u Jeruzalemu? Al' tako? Koju prvu stvar ovdje možemo naučiti od mudraca? To da nisu stvari uvijek onako kako se nama čine i da Bog ne čini stvari onako kako smo mi baš zamislili i nešto što je jako očito. Bili su zaslijepljeni nekom svojom mudrošću i nekim svojim razumijevanjem kako bi trebao doći kralj. Kad gledate farizeje, saduceje, oni nisu mogli prepoznati Isusa jer nije došao kako su oni zamislili. Kada to prevedemo, kada to stavimo u svoj život, shvatimo da i mi ga nekad ne prepoznajemo jer ne dolazi onako kako smo mi zamislili, kako smo mi očekivali. Zamislite, farizeji očekuju Mesiju i farizeji su vjerovali da će Mesija doći kada se bude savršeno obdržavao židovski zakon. Dolazi Isus, ne pere ruke i jede, liječi subotom, razgovara s carinicima i grešnicima, razgovara sa ženom, čini sve što su oni držali svetim i važnim za obdržavanje zakona i on čini suprotno. Pa kako su ga mogli prepoznati? Pa ne može biti Mesija netko tko krši sve te zakone, a mi ih obdržavamo zato da kad ih budemo držali savršeno, on će doći. Znači, ovo nije Mesija 100%. Da je to Mesija, on bi se držao svih tih zakona. Sad zamislite sve situacije u našem životu kada mi kažemo da je to Isus, to bi bilo sigurno tako. Da Isus postoji, da Bog postoji, mi svi vjerujemo, ali se nekad postavimo onako, on bi to sigurno činio tako i tako. On bi morao mene poslušati za ovo što ja trebam, jer nema drugog izbora. Mora poslušati moju ideju i ono što ja imam zamišljeno u svojoj molitvi. Ali nije tako. Saduceji ne vjeruju u zagrobni život. I dolazi Isus koji govori o tome da priprema stanove, da su i stanovi pripremljeni i da će doći pred lice oca. I oni mu postavljaju onu zamku, ono pitanje gdje ga pitaju, ako muškarcu umre žena i uzme njegov brat i umre brat i uzme sljedeći brat i tako 7 puta, čija će to žena biti u nebeskom kraljevstvu? Smiješno pitanje, ali su htjeli izvest nemoguću situaciju kako bi ga uvjerili, ok, reci nam, čija će sad to žena biti? Zašto bi brat uzeo? Zato što po zakonu brat treba uzeti ženu, ne ostaviti ju samu ako je bila od ako je ostala udovica, ako mu je brat umro. I postavlja nemoguću situaciju. Zašto? Zato što nisu vjerovali. To je sad Isus govori o tome i naravno da ga ne prepoznaju. Zeloti. Juda Iškariotski je bio pokret u zelota. Zeloti su vjerovali i zeloti su vjerovali da će doći, Mesija će doći i preuzeti političku vlast. Baraba kojeg su oslobodili
je bio iz pokreta Zelota. Nije slučajno što su ga izabrali pored Isusa. Jer on je više izgledao kao Mesija novi koji dolazi, nego Isus. Znate što znači Baraba? Sin očev, Baraba. Sin očev. Dva sina. Dva sina očeva. Samo jedan pravi. Naravno da Juda Iškariotski nije mogao prepoznati Isusa kao Mesiju, jer je on mislio kad su kupili vojsku, kad su imali hrpu učenika za sobom, Izrael je naš. Izbacit ćemo Rimljane, oslobodit ćemo se rimske vlasti i Mesija će vladat i bit će mir. Ali ga nisu mogli prepoznati. Zašto? Jer Isus je rekao, moje kraljestvo nije od ovoga svijeta. I o čem ti pričaš? Pričao sam o Ivanu Krstitelju. I Ivan Krstitelj u jednom trenutku zastao, jer Isus se nije točno držao zakona kojeg su oni očekivali. Ivan Krstitelj je bio u pokretu Esena. Eseni su bili pustinjaci. Obalačio se od devinu dlaku, jeo skakavce i med. Znači, on je bio netko koji je očekivao da će Mesija živjeti asketskim životom. Vidimo Isusa dolazi na svadbu, prvo čudo koje čini, pretvara vodu u vinu, vidimo da je partijaner. Znači, nema veze što su se već ponapijali, što su sve već ispili, to je učinio. Jede s carinicima, jede šta god hoće. Ne posti, Ivanovi učenici poste. Kako bi ga mogli prepoznati? I vidimo da i dalje, na početku ovdje zapravo, mudraci ga ne mogu prepoznati jer su ga tražili u Jeruzalemu. Gdje će se kraj roditi ako ne u palači? Vidimo Isusa koji čini sasvim različitu stvar. Rađa se u štali, špilji. Bez ikakvog sjaja, bez kraljevske časti. Da pače nigdje nije bilo mjesta za njega. I vidimo da kada skrenemo s tog puta, mi dobijemo poticaj, mi odlučimo ići jednim putem i onda u jednom trenutku mi postanemo pametni. To je onako greška kad gledam duhovni razvoj. Najveća greška je kad postanemo u jednom trenutku pametni. I onda krenuli smo dobro, ali u jednom trenutku smo postali pametni. To sam toliko vidio. Ljude koji su 15, 10, 20 godina hodaju s Bogom, da u jednom trenutku od onog početnog zanosa i vjere i svega ostaloga, uđemo u to neko mudrovanje, pametovanje, znanje i onda mi sve znamo. I onda ne može ništa biti ludo, nevjerojatno i sve, nego mi sve znamo. I tako je lako upasti u to. Toliko puta sam vidio u ovom svom putu situacije gdje jednostavno odustaneš od nekih stvari jer sad ti sve znaš. Sad si ti sve prošao, sad si ti sve iskusio, sad si ti sve vidio. Sad ti ne trebaš biti s nekom ludom vjerom jer ti sve znaš kako ide. I onda ti to sve znaš jako dobro objasniti i ti imaš znanje. Nemaš ti ništa, prijatelju. Nemaš ništa. Šta se dogodi onda? Izgubiš zvijezdu. Kaže Pavao Galačanima, tko vas zavara, tko vas je zaslijepio, Galačani? Počeli ste u duhu, završili ste u tijelu. Počeo si s duhovnim stvarima, završio si s tjelesnim stvarima. Zašto? Zato što misliš da je sve u tvojoj moći, da ti možeš nešto napraviti. I mnogi se onda uljuljaju taj neki svoj život. Dogodi se život i ljuljaš se u to i tako je lako ljuljati se u to. Imaš obavesti, imaš dužnosti. Nije sve tako ludo i usmjereno na vjeru. Nego upravo suprotno. Ti sve znaš. Izgubili su zvijezdu. Mi smo jedne godine organizirali konferenciju. To je bila druha. Ostala mi to od sina. Moj sin kaže, jaham. Druga eho konferencija. Mi smo nakon prve, koja je bila top, se ohrabrili i idemo organizirati u Zagrebu. Inače smo organizirali u Vrbovcu. U hotelu Bunčić. Kao, idemo mi sad u Zagreb, to će biti super pristupačnije, jednostavnije. Onda smo se gnjavili sa objašnjavanjem prijevoza kako da ljudi dođu do Vrbovca, kojim vlakom da dođu, to su doslovno ispitivali. Kojim vlakom, pa onaj koji ide do Vrbovca, nađeš taj do Vrbovca i sjedneš na taj. A kako da dođemo onda? Dobro. Uglavnom, idemo mi na Zagreb.
I dogodilo se to da mjesec dana prije konferencije nama otkažu dvoranu. Netko me prevario, ali neću sad o tome. Neću sad ocrniti te vlasti koje su me prevarile. Uglavnom, bilo je sve spremno za dvoranu i mi reklamiramo za tu dvoranu, krećemo. Imamo još par tjedana, 3-4 tjedana je bilo do konferencije. I ja dobivam poziv da se ne može organizirati tu konferencija. Ja sam već javio Bunčiću da nema šanse da ćemo ove godine tamo raditi. I zovem ih, jadan, par tjedana prije, jel slobodan možda hotel cijeli, jer smo zauzimali sve sobe tamo i dvorana nam je trebala. Jel možda slobodno u tim datumima da imamo konferenciju. Srećom, Bogu hvala, je bilo slobodno i došli smo nazad. Dok smo organizirali to i dok smo planirali za Zagreb, točno se sjećam ovaj tekst i da mi je toliko to odzvonilo. I bila takva muka, takav pritisak, takva tlaka, kada smo se prebacili i vratili nazad na Vrbovec, štekale su i prijave kada smo planirali Zagreb, ništa nije bilo od prijava. I vratimo se u Vrbovec u tih par tjedana, mi smo prešli brojku 260 ljudi na konferenciji koja je došla tada. To je bilo prije 8 godina. Znači, prošla je tu brojku i odjedanput je bio mir i mi smo sve lijepo odradili. I tad mi je ovaj pamet došao ovaj tekst. U jednom trenutku, Marko, postao si pametan i mislio si to je taj poticaj, idemo u to, sad smo spremni. I onda si se vratio. Šta se dogodilo kad smo se vratili? Dogodilo se isto ono što se dogodilo i mudracima. Kažem, kad su čuli kralja, pođoše i gle zvijezda koju vidješe izlazak, iđeše pred njima dok se nije zaustavila iznad Betlehema. Opet se pojavila zvijezda. Kad se vratiš na pravi put, opet će se pojaviti zvijezda. Opet ćeš imati smjer. Opet ćeš znati šta trebaš činiti, šta trebaš raditi. Imaćeš blagoslov u tome što radit ćeš. Otvarat će ti se vrata, otvarat će se putovi. Neće uvijek biti jednostavno, ali ćeš bar znati da si na pravom putu. E sad vidimo da su oni jedno podulje vrijeme istraživali o tome, jer su oni vidjeli tu zvijezdu i najmanje 2-2,5 godine su oni proučavali to. Jer znamo da je Herod kasnije kada je ubio dječicu, ubio sve one mlađe 2 godine unazad, ja mislim. Da, 2 godine nađe. Znači oni su 2 godine proučavali to, jer su to vjerojatno rekli Herodu koliko dugo proučavaju kada se ta zvijezda pojavila, da je on pretpostavio da dijete ima 2 godine i niže. I zato je tu dječicu poubijao. Ono što je fascinantno u tome, i što zapravo što želim da naučimo ovdje od mudraca, je da za neke stvari treba vremena. Za neka otkrivanja treba vremena. Ne možemo krenut molit i očekivati da će se jedan put sve u našem životu savršeno posložiti i riješiti. Za neke stvari treba vremena. Da bismo naučili neke stvari, da bismo vidjeli neke stvari, da bismo doživjeli neke stvari, treba vremena. I to nije vrijeme koje ja sjedim i neću ništa radit, nego to vrijeme gdje ja aktivno radim na tome. Kada ljudi pošalju poruku molite za mene i onda ih pitaš jel oni mole i onda oni kažu da ne, nema problema, ti sjedi, nema ništa raditi, mi ćemo moliti. Očekujemo da će netko drugi magično riješiti našu situaciju bez da ja išta radim da popravim tu situaciju. Bez da ja išta radim da nešto naučim iz te situacije. Da bismo došli do tog konačnog cilja, da bismo ispratili tu zvijezdu, potrebno je vrijeme. Potrebno je vrijeme i potrebna je naša poučljivost i želja da otkrijemo to. Trud, angažiranost. Znači, ne možemo opušteno ništa ne radit i onda će mi doći otkrivenje. To kad mi kažu, besplatno si primio, besplatno daj. Jesam. Pa trebaju citat, pa ja znam citat. Pa kako znam taj citat? Pa zato što sam čitao. Nisam ležao i došao mi je. E, tamo ti piše u drugoj knjizi Kraljeva, imaš taj primjer. Pa nemam. Imam ga zato što sam ga pročitao nekoliko puta, zato se mogu sjetiti.
Danas sam izvukao citat iz knjige Sirahove. Kak sam izvukao citat iz knjige Sirahove na nečije pitanje? Zato što sam čitao tu knjigu. A kako sam čitao knjigu? Zato što sam potrošio vrijeme. Ako želimo rast, ako želimo se razvijati, onda ćemo morati potrošiti vrijeme. Ja bih najrađe volio da netko se može pomoliti za mene i prenijeti svoje darove na mene. To bi bilo super. Zamislite da ja dođem kod osobe koja zna moliti i koja zna talijanski i ona se pomoli za mene i ja znam talijanski. Ne moram ga učiti, ja ga odjedanput znam. To bi bilo super. Talijanski mi je lijepo, volio bih ga naučiti. Ili francuski. To bi bilo vrhunski. Ali ne funkcionira tak. Ne funkcionira tak. Potreban je moj trud, moja angažiranost da ja sjednem i učim. Bog mi može podariti da ga lakše naučim. Bog mi može podariti određeno razumijevanje i znanje i snagu da ja to završim. Ali ako ja sjedim i očekujem zato što sam stavio ispod jastuka tu knjigu da ću je naučiti zapamtiti i zato što će se netko pomoliti, neće. Žao mi je. Ako ste mislili da to tako ide, ne ide. I sad, mudraci dolaze. Znači, prva stvar, ne idu stvari onako kako smo mi zamislili, nego onako kako Bog čini i obično je to van naših ideja. Druga stvar, potreban je trud, potrebno je vrijeme da pratimo taj poticaj. I da, čak i ako smo zalutali, da se potrudimo i vratimo se nazad na put. Treća stvar, oni dolaze, kad ugledaše zvijezdu, obradovaše se radošću veoma velikom. Uđu u kuću, ugledaju dijete s Marijom, majkom njegovom, padnu ničice i poklone mu se. Padnu ničice, ova riječ ničice, stoji pasti u obožavanju kao pred kraljem ili nekim većim bićem. Znači, dolaze kraljevi, klanjaju se Isusu kao kralju ili kao većem biću. Još u nekim situacijama u evanđelju imamo ovu situaciju kada je onaj gubavac se vratio nazad, zahvaliti Isusu, kaže pao je ničice pred njega. Ispovijedio ga je kao kralja, kao Mesiju, kao padanje pred Mesijom. Sad zamislite, mudraci dolaze i klanjaju se pred Kristom, pred Isusom, malenim dječakom, do 2 godine, kao pred kraljem. Šta je Isus učinio za njih da su oni to napravili? Ništa. Ništa. Šta je mogao napraviti? Ništa. A rodio se. I samim rođenjem je bio Mesija i kralj. I dostojan da padnu pred njim. Šta princ mora učiniti da postane princ? Rodice. Ništa, on ne treba ničime zaslužiti tu titulu. On ne treba osvojiti neku zemlju, on ne treba riješiti veliki problem, on ne treba ništa riješiti. On se treba roditi i on je princ. Šta je Isus morao napraviti da bude kralj? Ništa. On je bio kralj. On je bio Bog. I rodio se, i bio je tu. I šta je morao napraviti za mudrace? Ništa. Ali oni su ga darivali i oni su se poklonili pred njim. Kada mi dolazimo pred Krista, dolazimo li se pokloniti i zahvaliti mu samo zato što je riješio moj problem i moju situaciju, može to riješiti, ili zato što je kralj, zato što je dostojan. Ne mora napraviti ništa. U redu je da ga Petar slavi, ozdravio mu punicu. Makar neki kažu da ga je izdao zbog toga za taj... Ali ovaj gubovac, ok, došao, ozdravio od gube, bio je izbačen iz društva, bio je izbačen tamo u pustinju i jedino što je bilo preostalo za njega je smrt, Isus ga izliječio. U redu, poklonio se pred njim, izliječio, ozdravio ga, ali za ovaj mudrac nije napravio ništa. Bio je samo kralj. Bio je samo Bog. Samo. Šta treba napraviti za mene? Ništa. Da bi ga ja slavio, šta treba napraviti? Ništa. On zaslužuje da ja dođem tu i slavim ga, makar ništa nije riješio u mome životu. Znate kako je to teško? Kako je teško doći slaviti, makar ništa nije još napravio, makar se ništa nije riješilo, makar ja ništa još ne vidim. Ko zna šta on radi? On radi puno više nego što mi vidimo.
Ali prije nego što vidim od svega toga, slaviti ga jednakim žarom kao da je riješio čitav moj život i siguran sam do kraja života. Imam tu milju za koju grešno moli, imam sve riješeno, slavim ga istim načinom, iako ništa još ne vidim. Zašto? Zato što je dostojan. Zato što je kralj. Treća stvar, pokloni se Kristu. Ne zato što ti je nešto napravio, ili što će ti napraviti, nego zato što je kralj, zato što je dostojan. Ne mora napraviti ništa. Kaže Pavao poslanici Rimljanima da je naš najveći grijeh to što smo zamijenili i postavili se kao da smo mi stvoritelji i što ne prepoznajemo njega kao stvoritelja i sebe kao stvorenje. On je stvoritelj i on je zaslužio moju beskrajnost, čast i hvalu. I oni ga nisu darivali nekim jeftinim stvarima. To su bile vrijedne i jako skupe stvari. Šta mu mi dajemo? Šta mi donosimo pred njega kada već i klečimo pred njim? Sve svoje najgore? Ili dajemo i ono najbolje? Hoću li doći i iznijeti sve svoje probleme? To ti dam. Ali ono moje najbolje ti ne dam. Sebe u najboljem izdanju ti ne dam. Svoje vrijeme ti ne dam. Svoj novac ti ne dam. Ali možeš moje probleme riješiti. To ti dam. Ove moje otpatke možeš riješiti. To ti dam. Svoje najbolje ti ne dam. Imate situaciju u evanđelju. Zavisite koliko je to moćno. Kada dolazi ona Marija, kada razbije narodovu pomast. I farizeji i svi koji sjede tamo misle, kad bi on znao tko je ta žena, ne bi joj pustio da to radi. I onda im kaže, nisi meni pozdravio, nisi mi ni noge oprao. Nisi mi vode dao kako treba. Ova je došla i ne prestaje mi cjelivat noge. Juda Iškariotski koji je krao iz zajedničke blagajne, kaže, mogli smo prodati tu narodovu pomast i dati siromasima. On koji je krao. Mogli smo to prodati za 300 denara. 300 denara, 300 dnevnica, to je godišnja plaća. Isus kaže, siromahe ćete uvijek imati. Uvijek će biti dovoljno, neki dovoljno dobar razlog zašto ga ne bismo trebali slaviti. Uvijek će biti neki dovoljno dobar razlog zašto nešto ne bismo trebali napraviti. Zašto imamo izgovor za neke stvari. Uvijek će biti nešto dovoljno dobro. I kaže, ono što je ona meni učinila, gdje god će se propovijedati evanđelje, govorit ću o ovome. Govorit će se o ovome. I to je istina. Mi danas čitamo taj tekst, mi pričamo o tom tekstu, gdje god se propovijeda evanđelje, čita se taj tekst. Zbog djela njezine ljubavi i zahvalnosti, sve što imam ti dajem. Zašto? Zato što je dostojan. Zato što je dostojan. Programu Zaki gdje govorim o upravljanju novcem, nakon jednog ciklusa, zvala me jedna gospođa da me zamoli da joj pošaljemo papire isprintane, jer nema ih gdje isprintat materijale. I kaže mi, Marko, ja sam čula šta si ti rekao. Ja sam čula tvoje pravilo, 10, 80, 10% štedi, 10% daj Bogu i od 80% živi. Marko, ja sam radila gluposti kroz svoj život. Dovela sam se do toga da većina mojih primanja odlazi na tuđe kredite. I ostaje mi 300 kuna mjesečno. Ali ja ću od tih 300 kuna 10% štedjeti da pokažem dobru volju, da rješavam ostatak i 10% ću davati za Boga. I čim skupim dovoljno, platit ću vam donaciju za to što radite. Ja ne mogu vjerovati. Šta čujem? Ja ne mogu vjerovati da ta žena je to shvatila i da ima toliko srca uopće to napraviti. Ja kažem, ne brinite, ali čvrsto vjerujem da ćete riješiti vašu situaciju. I zato što mi je jedino palo na pamet da joj kažem, kad god ću pričati o tome, sjetit ću se vašeg primjera.
kad god. I ove vaše vjere. Zašto? Zato što vjera ne prolazi nezapaženo. Vjera ne prolazi nezapaženo. Da ta Marija koja je došla i razbila narodov pomaz, ta vjera nije prošla nezapaženo. Isus je njima rekao, kad bi vi znali tko je ova žena, oni su je vidjeli kao bludnicu, Isus je vidio kao ženu. Kad bi vi znali tko je ova žena i šta ona radi, ne bi to govorili. Mudri ste, pametni, na većim pozicijama ste, a ona je dala sve. Tome se radi. To su ovi mudraci napravili. Putovali su da bi se došli pokloniti, da bi ga darivali. Ne zato što je napravio nešto veliko, nego zato što je Bog. Zato što je Bog, zato što je dostojan. To je treća stvar koju želim da naučimo od mudraca. Da je Bog dostojan, iako ništa nije napravio, iako se ništa nije promijenilo, dostojan je da ga s jednakim žarom, jednakim srcem slavim i da ga darivam, da sam spreman dati sve. Naravno da to neću preko noći. E, danas ću dati sve, gotovo je. Nećeš. Ali to je ono što želim moliti. Četvrta stvar. Nakon tog susreta, kaže, upućeni zatim u snu da se ne vraćaju Herodu, otiđoše drugim putem u svoju zemlju. Nakon susreta s Isusom, nisu nastavili istim putem. Nakon susreta s njim, mi ne možemo nastaviti istim putem. Ako nastavljamo istim putem, mi ga nismo susreli. Taj susret nas mora mijenjati. Taj susret nas mora učiniti drugim ljudima. Ne možemo doći do jedne razine i biti zadovoljni na toj razini. Jer čak i kad stojiš nazaduješ, jer sve ide naprijed. Zato kreći se prema naprijed. Neprestano razmišljaj o tome šta trebam popraviti, gdje trebam biti bolji, šta trebam mijenjati. Ako mi prihvatimo, ja sam takav i nosite se svi s tim, nisam ništa napravio. To znači da ga nisam susreo, jer ne mogu biti isti. Ne mogu ga susrest i nastaviti istim putem. Ja moram mijenjati put. To je četvrta stvar. Susret s Isusom me mijenja. Susret s Isusom me tjera da idem drugim putem. Jedna zanimljiva situacija. Sad, kako sam govorio na ovim programima o promjeni misli, promjenu ponašanja, navika itd. I cijelo vrijeme razmišljam o tome i shvaćam. I to stalno govorim u zadnje vrijeme, ali stvarno želim da to shvatimo i da počnemo raditi na tome da ćemo uvijek doći do jedne razine i nećemo moći probiti na novu razinu ako se ne promijenimo. Ja shvaćam da smo došli do jedne razine, koliko god to bilo veliko, koliko god bilo to hrpa stvari koje nije bila godina do sada, ali osjećam da ne mogu dalje ako sebe ne promijenim. Ako ne počne mijenjati navike, ako ne počne mijenjati razmišljanje. I to je toliko usađeno, to ima toliko sitnica. Jedna stvar gdje me tako pogodila i pokazala mi koliko razmišljam na stari način, bez obzira što ljudima govorim druge stvari. Bili smo, Joshua i ja, izlazili smo iz auta i ja ga vadim iz sjedalice. I on traži da izađe iz sjedalice sam. Ja kažem, daj Joshua, zašto? Zato što nam vremena, žuri mi se. Daj Joshua, daj izađi, ja ću ti pomoći. Spustim ga, on se krene bacat, plakat, ne, hoću sam. I ide nazad unutra. Ja kažem, dobra, ajde, uđi nazad unutra. Uđe on nazad unutra, izlazi on van dalje sam. I ja sad čekam. I zašto mu nisam dao? Zato što moram čekat, moram biti strpljiv, zato što ne može napraviti sve odmah. Ja očekujem od njega da izađe kao gospodin, ili da ću mu da izađe sam iz sjedalice kad će izlaziti kao gospodin i moći ćemo to brzo napraviti, ali ne sada. I on izlazi van i popikne se i zapne mu ruka i ono, zajauče kao, ali okej, nastavio dalje. I ja kažem, jesi se lupio? Da, eto vidiš, ne slušaš me, treba sam ti ja pomoć. I razgovaram s Mirom neki dan i dođe mi ta situacija. I ja si mislim, šta sam rekao njemu? Joshua, ne možeš sam. Joshua, čim prvi put padneš i pogriješiš, odustani, traži pomoć, nećeš moći nastaviti dalje. Ne možeš se nastaviti truditi, ne možeš imati dva neuspjeha. Nakon prvog neuspjeha, odustani, to sam mu rekao. Tako je, sino, prosti. I onda si mislim, to ljudima govorim da se izbiju iz glave.
Nakon krivog odgoja, nakon krivih misli usađen njihovu glavu. I govorim da ne razmišljaju tako, da se trude, da nema veze ako su doživjeli neuspjeh, da ga mogu opet doživjeti, ali da se nastave truditi nakon stane dalje. I onda skužim da ja dijete odgajam da vjeruje u takve stvari. Zašto? Zato što smo to naučili. Zašto? Zato što je to meni jednostavnije. Meni jednostavnije ga uzeti, izvaditi, daj, spasit ću te od svega. Ali to nije dobro za njega. Isto kao što nije dobro za mene da me Bog spasi od svega. Isto zato što nije dobro za mene da me sačuva od svega i da mi ne dozvoli situacije gdje moram malo više istrpiti, gdje moram malo više podmetnuti leđa, gdje se mora malo više izboriti i gdje mora malo više čekati. Razlika između mene i Boga je što Bog ima vremena i strpljivije. Hvala Bogu. I On želi da učimo. I On ima to vrijeme. Ali se moramo razvijati. Šta je meni taj primjer pokazao? Marko, moraš paziti na svaku svoju riječ. Jedno je što govorimo jedni drugima, ali to je toliko osjetljivije i toliko veće kada gledam šta govorim nekome koga odgajam. I gledam kako opisujem to u njegovo srce. I zato Isus kaže, bit ćete suđeni za svaku riječ. Zašto? Zato što mi svojim riječima ili rušimo ili gradimo. Znači, ili rušiš ili gradiš. I naravno da ćeš biti suđen za svaku riječ. Jer ako si rušio, nisam ti zato dao jezik. Postavio sam te da gradiš, da izgrađuš ljude, da podižeš ljude, da razotkrivaš djela đavolska, ali da izgrađuješ ljude. Nekad previše svojim jezikom izgrađujemo djela đavolska, a rušimo ljude, ruštavamo ljude. Ne možemo se susret s njim i nastavljati istim putem. Ne možemo doći u situaciju da smo zadovoljni gdje se trenutno nalazimo, da smo zadovoljni sa svojim načinom funkcioniranja i da je to dovoljno dobro za sve. Neprestano trebamo nastaviti raditi. Neprestano trebamo nastaviti dalje otkrivati. Neprestano trebamo nastaviti dalje rast. Jer ne mogu biti isti. Ne želim biti isti. On želi da se promijenimo. I On je umro za to. On je otišao na križ da bismo mi mogli imati snagu tu da se promijenimo. I to je četvrta stvar. Ne možemo biti isti. Nakon susrete s njim ne možemo biti isti. Jedna rečenica koja mi je već godinama važna otkad razmišljam o ovom tekstu svake godine, a to je da mudri ga i danas traže. Mudri ga i danas traže. Nije dosta, jedno sam ga našao i to je to. Mudri ga i danas traže. U svakom trenutku, u svakom danu, u svakoj osobi, u svakoj situaciji, mudri ga i danas traže. Neki su komentirali kao da stavljamo Isusa u svakakve programe. Pa onda Dori je dobro rekla, ne stavljamo ga mi u svakakve programe, nego samo tražimo Isusa u svemu oko nas. A Isus je u svemu oko nas. I ja ga želim sa svim tim pomoć ljudima da ga pronađu. U svim tim sitnicama. Čak, evo sad, u zadnje vrijeme, u upravljanju vremenom. Želim da pronađemo Krista u svemu tome. Želimo da pronađemo Krista u našim mislima, u našim srcima, u našim navikama, jer želimo mijenjati. Trebamo ga tražiti. Mudri ga i danas traži. Amen. Idemo moliti. Evo, Bože zna šta je najvažnije, molitva, tako da je došao na molitvu. Bravo. Poslat ćemo ti snimku, ne brini. Otvoriti oči, razmisliti što želiš
što želiš promijeniti? Gdje ga želiš susresti? Gospodine, želimo te susresti, želimo doći pred tvoje lice kao i mudraci, želimo te tražiti. Želimo biti isti, želimo napredovati, želimo mijenjati se. Gospodine, ne želimo biti isti. Molim te, Gospodine, molim te, Duše Sveti, da pokažeš nam što želiš da mijenjamo. U kojem dijelu našeg života nas želiš susresti. Molimo te da nam pokažeš tu sliku. Drugačije ove godine. Želim stvarno se mijenjati. Želim biti više čovjek vjere. Želim biti manje prestrašen. Želim biti hrabar. Suočiti, čuti se sa svojim strahovima, sa svojim preprekama, sa želim živjeti u istini, želim biti iskren prema sebi, biti iskren prema svojim postupcima, prema svom ponašanju, prema svojim slabostima. Želim sebe gledati jednako kao što gledam druge, želim sebe mjeriti, želim sebe provjeravati. Želim se uspoređivati s tobom, Gospodine. Želim se mijenjati, želim biti tebi sličniji. Želim biti tebi sličniji. Želim biti tebi bliže. Bliže tvome srcu, čuti tvoje srce, čuti za čime tvoje srce kuca. Želim da moje srce kuca za tim istim stvarima. Učini srce svoje, učini srce moje po srcu svome, Gospodine. Učini srce moje po srcu svome. Želim biti mirni, želim biti strpljiviji. Želim biti blag. Isuse, blaga i ponizna srca, učini srce moje po srcu svome.
učini srce moje po srcu svome. Gospodine, molim te da uđeš u sve one slomljenosti koje, povređenosti i krive slike koje smo izgradili u sebi. Svaki osjećaj manje vrijednosti, nevoljenosti, nezadovoljstva. Vjerujem da nekim osobama želi Gospodin staviti ljubav za sebe, da prihvatite sebe tako kakvi jeste, da prihvatite sebe. Da zavolite sebe. Jer te kad ljubim, tad mogu i mijenjati. Tad se mogu mijenjati. Kad prihvatim trenutno stanje, tad mogu vapit za pomoć, tad mogu vapit za tvoju snagu, Gospodine, da mogu to promijeniti, da mogu biti drugačiji. Vjerujem da nekima Gospodin govori, ja sam te tako zamislio. Ja sam te takvog stvorio. Ja sam te htio. Možda smo bili odbačeni još za vrijeme utrobe. Možda nas okolina nije očekivala. Možda su roditelji bili razočarani. Ali Bog ti govori, ja sam te htio. Ja sam ti se radovao. Ja sam te stvorio. Ja sam te zamislio. Ja ti se radujem. Kada misliš da si sam i da nema nikoga, ja ti se radujem. Ja ti se radujem. Gospodine, molim se da položiš ruku na nekoliko utroba i neki koji nas gledaju. Molimo te, Oče, da ti položiš svoju ruku na te utrobe. Molimo te da ih ozdraviš, isceliš. Da svaki grč i bol makneš. Svaku prepreku molimo te, Gospodine, da ukloniš za životom. Molim te, Gospodine, za slomljena srca, zbog manjka očeve ljubavi. Molimo te da ispuniš svaku tu prepreku, svaku slomljenost, svaku prazninu. Svaku prazninu, Gospodine, ispuni. Ispuni svojom ljubavlju, ispuni svojom radošću, Gospodine. Oče nebeski, ti si onaj koji nas nikad neće ostaviti. Ako nas otac i mati zaborave, ti nas nećeš zaboraviti. Ti možeš sve nadoknaditi i vjerujemo ti da ti možeš to nadoknaditi.
Molim te, Gospodine, za sve one koji osjećaju blokade i strahove kada dolaze pred nove izazove, kada dolaze od nove situacije u kojima se ne snalaze. Molim te, Gospodine, da slomiš sve te strahove, da im daš hrabrosti da iskorače, da se usude, da izađu van iz svoje zone sigurnosti, Gospodine, i da ti vjeruju. Molim te, Gospodine, da nekima otvoriš pamet, da razumiju pisma, da ukloniš svaku blokadu, svaku zbunjenost. Otvori pamet da razumiju pisma. Duša Sveti, dahni u njih, izgradi ih. Duša Sveti, otkrivaj mi tekstove na novi način. Otkrivaj im nove stvari i mijenjaj. Čini sve novo. Čini sve novo. Ne možete donijeti odluku. Reći, evo, Gospodine, želim se mijenjati. Želim rast. Pomozi mi. Želim vjerovat. Pomozi mojoj nevjeri. Gospodine. Hvala ti, zahvalite. Hvala ti, Gospodine. Mario, Majko, molimo te za tvoj zagovor, molimo te za tvoju milost i tvoju zaštitu. Amen. Neka je sva slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Blagoslovi nas svemogući Bog, zaštiti od svakog zla i privede nas u život vječni. Amen. U ime Otca i Sina i Duhu Svetog. Amen.